Hvala se Marija, lijep pozdrav Fragi Kutovića u našoj domaćoj emisiji Putevi pod Slovenačko. Dobrodošli Ljubo i drago je da ste naš gost i u ime naših gledalca lijep pozdrav. I vama lijep pozdrav svima onima koji će nas gledati. Molim vas lijepo da se nam ukratko predstavite. Ja se zovem Fra Ljubo Kurtović, fratar, svećenik već 13 godina Hercegovačke provincije. Kao svećenik prve godine sam djelovao u bližnjoj župi na Humcu, a potom 7 godina u Međugorju kao kapelan. Trenutno sam sada magistar ili odgojitelj bogoslovno, koji se spremaju da budu jednog dana svećenici. Tko je vam u vašem životu ima značajan utjecaj na vaš duhovni put? Puno je osoba koje su utjecale na moj životni put, a to su prije svega moji roditelji. Posebno moja majka s kojom sam i dolazio ovdje na hodočašće u Međugorje, koja je, gledajući nju, vidio sam i rastao sam u svojoj osobnoj vjeri, a poslije kad sam se odlučio na ovaj duhovni poziv, biti fratar, svećenik, na mene posebno utjecao pokojni Slavko Barbarić, koji je bio i moj drugi magistar u novicijatu, s kojim smo često išli na brdo ukazanja ili na križevac moliti krunicu i put križa. Kako vi vidite Franjevačko mladež? Vidim i kao zajednicu koja je vrlo pozitivna, jer mladi sami ne mogu u ovome svijetu i sigurno kad su zajedno, kad su skupa nošeni s tim idealima, da se mogu oduprijeti svemu onome izazovnom. I to su prvi koraci mladih u toj jednoj zajednici koje mogu rasti na duhovnom putu. I sigurno je da im roditelji mogu biti od velike pomoći, da ih potaknu da se uključe u Franjevačku mladež. I puno je onih koji žive vjeru u obitelji, pa zato dolaze u Franjevačku mladež. Dobio sam i veliko pisama i e-maila gdje možda kad ste prije kazali i možda bi kazali nešto o Fra Slavku kojeg za neke poznajete, je jedan ministar bio ovdje u Međugorju kao svećenik. Sigurno da je on, ja bih se usudio reći, najbolji učenik bio u osnovnoj školi, ne samo učenik, nego i učitelj mnogima. Učenik Gospin, a onda i učitelj mnogima koji su dolazili ovamo. On je sam prvi pokrenuo pravo ovakve seminare, molitve, posta i šutnje, koje je oblikovao upravo po Gospinim porukama i pozivima. I mnogi su koji su prošli kroz tu školu, posebno u ovoj kući mira, koja je župna kuća, koja je počela funkcionirati, da tako kažem, 1990. godine. Puno prije toga je Fraslav vodio seminar u Bijelom polju kod Mostara za časne sestre kao i za sve druge vjernike. Prije nego predstavimo kuću mira, možda kako vi vidite Međugorje i plodove Međugorja? Međugorje osobno vidim kao jedno veliko Božje djelo i Božju milost i znak da Bog nije zaboravio crkvu, svijet. I u Međugorju vidim Gospinu majčinsku ulogu. Onu ulogu koju je dao Isus još dok je bio na križu, kada je povjerio Ivana, a u Ivanu sve nas njoj, ali isto tako i nju je povjerio Ivanu. Tako isto svima nama. I majka ne može šutjeti. I Međugorje i Gospino ukazane su znak da Gospa ne može biti, da tako kažem, mirna gledajući svoju djecu. I ona će reći da osjećam bol u svome srcu. Za svakim koji je daleko od moga srca. Međugorje se razgranalo po cijelom svijetu, u srcima ljudi. Međugorje nije samo geografsko mjesto, puno više od toga. Međugorje nisu samo suvenirnice, hoteli, a to se treba, ali to je samo što čovjek bi očima. Mariju ne možemo vidjeti, ali možemo poznati srcem, vjerom,
Kao što poznajemo osobu, kad joj počnemo vjerovati, kad se otvorimo, kad razgovaramo, isto tako i Blaženu Djevicu Mariju. I djecu je kažu, nije potrebno vidjeti Gospodčina. To je nešto najmanje. Puno važnije vjerovati je. Šta znači riječ kuća mira, kuća molitve? To su frati i Slavko koji su ovdje gotovo od početka Međugorju, kad je kuća kupljena, dali ime to je kući. A danas bi mogli nazvati kuća Slavka Barbarića, jer on u njoj započeo, on je u njoj vodio te seminare i sam pokrenuo puno toga pozitivno. Možda bi bilo dobro da kažemo gdje se nalazi kuća mira, kuća molitve. Kuća mira se nalazi od crkve prema brdu Ukazanja, kada se ide pješice preko polja, nalazi se u Bijakovića, posao Bijakovića, tako se zove selo. Kad se ide od crkve preko puta osnovne škole, se ide ulicom, prema brdu Ukazanja i to je put koji vodi prema brdu Ukazanja kroz polje. Kako vi vidite brdo ukazivanja Križevac i crkvu u Međugorju? Vidim ih kao tri stupa, tri temeljne točke na kojima počeva Međugorje, Gospina poruka i Gospin poziv. I brdo Ukazanja i Križevac su priprava za ono središnja, to je crkva, to je Euharistija, to je Isus Krist, jer sve vodi njemu. I Gospod će puno puta reći, draga djeca, ja vas želim voditi Isusu. Brdo Ukazanja vidim kao majčinsko brdo, jer je ono puno lakše, puno blaže. Ima jedno i terapijsko značenje, molitva krunice, je kao ponavljajuća, koja ima jednu, to brdo osjeti se jedna blagost, nježnost, toplina majčinska. Brdo Križevac je malo teže brdo na kojem se moli put križa, koji nas posjeća na muku, na patnju, na čišćenje. I iz mog osobnog iskustva vidim kad ljudi nakon put križa, što je ujedno i priprava za ispovjed se puno bolje, ispovjedi su puno dublje, iskrenije, ljudi se osjećaju oslobođeni. I brdo Ukazanja, Križevac i crkva su tri stupa, tri točke. Sad je vas zamolio, koje seminare vodite i kako se prijaviti na njih i možda kako se pripremiti u njih? Ja vodim seminare za Hrvate, ali isto tako i drugi fratri koji su ovdje, ali postoje i druge jezične skupine, jer to vode fratri koji su u Međugorju, a ja povremeno kad imam vremena, moguće se prijaviti na ove seminare preko ureda, župnog ureda Međugorje na telefon, se zove iz inozemstva 00387 36 651 999 kod gospođe Marije Lugančić. Kako je vrši upise. Kako izgledaju ovi seminari, zato što nas gledaju gledalci po slovenačkoj televiziji i izvana koji nas prate preko katoličkog slovenačkog web sajta RPC, pa bi bilo možda zanimljivo kako izgleda ovaj seminar, kako se čovjek priprema u miru. Seminar se zove molitve postaje šutnje, to troje uvijek ide zajedno. I teško je objasniti, ja mogu govoriti okvirno, u nekom programu, ujutro u 7 sati počinje dan sa molitvom do 8 sati. 8 sati je doručak, uvijek isti meni, cijeli 5 dana, to je kruh i voda i čaj. U 9:15 je na poticajno predavanje, gdje se govori o postu, o molitvi, o Euharistiji, o Gospinim porukama, o značenju Međugorja, o svemu onome što čovjek na duhovnom putu traži. U 11 sati je ponovno molitva sve u kapelici pred presvetim koji je izložen 24 sata, u 12 sati, u 12 je ručak, opet 4,5 predavanje i sudjeluje se na molitvenom programu u crkvi. Odakle vam dolaze gosti na seminare? A dolaze iz različitih skupina, iz Francuske, Njemačke, Austrije, Ukrajine, Rusije,
iz Mađarske, Poljske, Češke, iz Italije, kao i iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Isto tako ovdje imamo danas na ovom seminaru jedan bračni par iz Slovenije. Kako vi vidite mladež Bogorodicu i može nam vjernicama pomoći krunica i sveta misla i mir? Ovi seminari su meni puno pomogli da uvidim važnost molitve i zajedničkog blagovanja jedne obitelji. I ja kao svećenik, koliko dajem ovim ljudima, toliko sam naučio isto tako od njih. A to su sve ljudi koji žive u svojim obiteljima i proživljavaju sve one probleme svakodnevne, normalne, obične obitelji. I vidim, jedna obitelj vrlo teško može osjetiti zajedništvo, živjeti zajedništvo bez molitve, zajedničkog objeda, zajedničkog blagovanja. To dvoje, ja bih tako rekao, nešto sveto. Danas u žurbi, trci, zbrci, obitelj postaje kao jedan hotel. Te ljudi žive jedni kraj drugi, nemaju više vremena jedni za druge. A kroz molitvu, ako se dogodi svađa, nerazumijevanje obitelji, je vrlo teško i moliti. Da čovjek mora i prisiliti na molitvu. Biti sposoban, spreman i oprostiti i prijeći preko nečega da bi mogli zajedno moliti. Gospa je živjela u obitelji, nije ona s neke druge planete, živjela je i kao dijete, kao kćer, kao zaručnica, kao majka, kao udovica i poznaje sve probleme obične svakodnevne obitelji. I zato su njezine poruke vrlo jednostavne, ali su vrlo duboke. Ona nije došla ponuditi ekspres rješenja, jer ih nema gotovih recepata za sve. Ekspres kava ima, ja kažem, ali ekspres rješenja nema. Mi bi uvijek htjeli lakšim putem, ali ona pokazuje put koji vodi u život. Da je po vašem mišljenju bitno da mlad čovjek u ranoj mladosti traži za Bogom, odnosno da ga zaboli? Sigurno da je važno i tu bez pomoći roditelja mlad čovjek je vrlo teško. Ima primjera, čudesa, ali vrlo rijetko. I vjera nije neka mrtva stvar koju možemo dati nekome. Vjera se svjedoči, živi i zato mlad čovjek ako u vlastitoj obitelji ne susretne vjeru, poslije luta, bez kompasa, bez svjetla u životu. I vrlo teško se pronaći tu vjeru. Kako baš živjeti Gospine preporuke 28 godina? To je za čovjekov život dosta malo. Mi se pitamo zašto Gospa dolazi tako dugo. Ja bih rekao jer nas ljubi i ona zna da u jednom danu ne možemo sve. Ne može se od jednog djeteta kad se rodi očekivati da ono može trčati i biti maratonac i nogometaš. Tako i u duhovnom životu postoji jedan proces rasti. Treba biti strpljivi i sa sobom, kao što je Bog s nama strpljivi. I rekao bih, evanđelje je zahtjevno. Ali Gospine poruke su evanđelski izrečene na jednostavan način, majčinski način. Evanđelje je jedan ideal koji bi nas trebao provocirati, izazivati da hodamo, da idemo za njim. I dok je pred nama ideal, nismo izgubljeni. Mnogi roditelji kažu kad dijete odraste, onda će se odlučiti da li se hoće krstiti ili ne. Šta bi vi rekli takvim roditeljima? Teško je reći ako oni tako misle, teško je promijeniti njihovo mišljenje. Ja bih rekao da je to krivo. Jer takvi roditelji ne vide vrijednost vjere, ne vide vrijednost sakramenata, krštenja. Ako to nije njima nešto vrijedno, naravno da onda neće ni svoju djecu poticati na to vrijedno. Jedan roditelj koji vidi vrijednost vjere kao nešto životno, esencijalno važno, kao jedan temelj na kojem se može graditi sve, onda ljubav ga tjera da djeci to govori, prenese, posvjedoči. Primijetiti se da ima roditelja koji su dali djecu da kršte,
pa svoja deca, mislim da su oni kršteni, a pa svoja deca ne kreste. Šta mislite, zašto? Roditelji su kršteni, a djecu ne žele krstiti. Pa kaže, neka se sami odluči. A to bi bilo isto kao reći djetetu, neka se sami odluče hoće li ići dijete u školu ili neće. Većina djece se odlučila da neće ići u školu, jer ne vide vrijednost djeca te škole. To bi trebali roditelji potaknuti. Nisu problem djeca, problem su roditelji koji nisu probuđeni duhovno, koji ne vide. A tu ne pomaže sila, to je vrijeme donijelo, nažalost. Sve ovo što živimo, sve promjene. Gdje se sve relativizira, više nema nečega vrijednog, apsolutnog, za koje se valja žrtvovati, umirati, živjeti. Kako se čovjek, da se od na jedne strane, da se obvaruje Sotone, kako Gospod vjerovatno ima i način i preporuke? Da se obvaruje, što je? Sotone. Da se obrani. Da. Zanimljivo je da Gospod ne boji se govoriti u svojim porukama čak i o Sotonu. I gdje kaže Sotona je jak. Sotona želi preuzeti moje planove, pomrsiti, omesti. Draga djeca s krunicom u ruci ga pobijedite, s vjerom. Jer bojati se Sotone, to ide u prilog Sotoni. Jer Sotona je pobjeđen. Isus ga je pobjedio svojom mukom, uskrsnućem. A mi ga pobjeđujemo ako smo s Isusom po vjeri, po molitvi. Drugog puta nema. Ako nam neko kaže da ima neki drugi put, osim ono kojega nam Gospod govori, ja ne vjerujem takvom čovjeku, više vjerujem Gospodi. Samo je put molitve. Molitva i vjera idu uvijek zajedno. Ja osjetim kad manje molim, ali i manje vjerujem. Jer koliko ljubim i vjerujem, toliko molim, osjećam potrebu za tim. I zato će Gospod reći, draga djeco, molite sve dok molite ne postane radost. Tako Gospod jednostavno kaže s krunicom u ruci. I sami ti naš želi reći kolika je snaga te krunice, te molitve ponavljanja, koja nam može biti i dosadna i teška. Ali važno je se i prisiliti, jer kršćanstvo nije prazno movanje, ni filozofiranje, nego vježba i napor. Bez toga ne ide. Kao na brdo, ako se želimo popeti, onda moramo učiniti napor i žrtvu i uznojiti se. Kad se popnemo na brdo, onda bolje vidimo. Naše pogled je širi, iznad glava, čisti iz rana kad se diše. Tako i u duhovnom smislu. Kako mišljenje imate o vanbračnoj zajednici? Moje osobno mišljenje. Da. Možda koja preporuka? Što bi se dalo? Danas je to postalo, nažalost, masovno. A ne može se reći da je to dobro. Jer ako to svi čine, to ne znači da je dobro. Mogu i svi činiti, ali ono što je vrednota i vrijednost, to je vječno. I ostaje za uvijek. Ja osobno mislim da ljudi lažu najprije sami sebe, onda jedno drugo, i to je jedan strah, nemoć vjerovati jedno drugo, imati povjerenje jedno drugo, žele biti neobvezni. Time misle da su slobodni, ali nisu, jer su zarobljeni vlastitim strahovima, lancima. Nažalost. Nažalost je tako. Mislim da jedan brak može sačuvati samo jedan sakramenat. Sakramenat za koji se isplati žrtvovati, umirati. To je sakramenat, sakramenat Isus Krist među bračnim drugovima, onaj treći, koji nije došao razoriti. Dogodi se da u braku bračni drugovi zaborave Isusa, zaborave tu kapelicu, ulaziti u nju, čistiti se, praštati jednom drugome.
Naravno da ima mnogo i brakova koji su razoreni, u kojima je život postao pakao. A to Isus ne želi sigurno. Možda bi koju reč kazali i o svetoj misi. Šta ne znači katolicima sveta misa? Svema svima nama. Pa se bi ovdje pozivala, kaže, slavite misu srcem, draga djeca. Ja vidim ove seminare upravo kao pomoć da razumijemo misu i da je slavimo. Jer ovdje je zapravo seminar život s kruhom. A Isus je postao kruh u Euharistiji. Kako je danas vrijeme, mnogi misle da kruh raste negdje gotovo na klasu, ali nije. I do kruha treba puno muke. Kruh je bio zrno, to zrno je moralo umrijeti da bi donijelo plod i taj plod se opet morao podleći žrnju mlina, biti samljeven i spečen da postane kruh. Nekako je tako i s našim životom. Ako nismo spremni proći taj proces od zrna do kruha, nećemo biti jesti, nećemo donijeti život. A Isus je upravo prošao to. Od zrna je postao kruh i to za mene, za tebe, za nas. To je Euharistija. To je temelj. Bez Euharistije smo mrtvi. Zato što postoji Euharistija, ovaj svijet nije izgubljen, nije osuđen, nije proklet. Ima budućnost ovaj svijet, samo zato što Euharistija postoji. A Euharistija je Isus Krist, živa osoba. U njoj slavimo, posadašnjimo se ono što Isus učinio za nas jednom davno, to se događa u Euharistiji. Zato je važnija priprava za Euharistiju. Mnogi dođu iz običaja, iz površnosti, ostane Isus u crkvi, ne odu sami bez Isusa. Možemo uzeti hostiju, ali ne uzmemo Isusa. I da, nažalost, događa se tako. Mislim da je Euharistija srce i središte, sam život, sam Isus Krist. Kako bi možda pomogli našim gledalcima koji bi žele da se poste, ali vjerojatno svi i ne mogu da se poste u kruhu i vodi. Sigurno da je puno teže postiti kući sam, puno lakše na ovakvim seminarima gdje ljudi zajedno u grupi nose jedni druge, pomažu jedni drugima. Svi proživljavaju različite teškoće, sigurno to nije lako postati. Ali se osjeća jedna sloboda, mir poslije na kraju. I vidiš koliko si dobre hrane izgubio, ali si puno više dobio mira, radosti, slobode unutarnje, koju Bog može dati samo onima koji je traže. Pravo se to dobije na mojim seminarima. Jer i najbolja hrana ne može dati čovjeku mir, ni slobodu, ni radost. To je samo Bog. I na ovim seminarima nisu u središtu ni post, ni šutnja, ni molitva, to su samo sredstva. I seminar nije cilj, nego sredstvo, pomoć. I ima iskustva jedni koji sami postoje kući, uspijevaju. Ako ne mogu u kruhu i vodi, onda mogu učiniti neku žrtvu, neko odricanje, nešto u tom smislu. Hvala Bogu da je takvih ima, ne? Da. Šta bi nama preporučili na kraju emisije, u emisiji po ti i molim da će još jedan put ponovimo adresu kako se ne naviti da vas posjete, dolaze na ove seminare, kuće molitve, u kuću mira. Kuća mira je župna kuća, župnog ureda i svi oni koji se žele prijaviti na ove seminare mogu to učiniti preko gospođe Marije Dugančić na telefon 0038 736 651 999. Obično su do sada oni koji su dolazili iz Slovenije, Slovenci se priključivali nekoj hrvatskoj grupi. Mogu to učiniti na puno vodiča, Slovenaca, da preko njih se organizira jedna grupa, onda se prijavi tu preko ove
gospođe preko ureda, ona radi u uredu žurno i u dogovoru se tu može se organizirati jedan datum. Ili svi oni koji se žele priključiti mogu to učiniti sa hrvatskim hodočasnicima, grupom, jezičnom. Mogu isto tako na stranicama svetišta naći termine za pojedine jezične skupine ovih seminara. A šta bi preporučili na kraju emisije našim gledalcima koje sada gledaju, što bi preporučili za bolji život, da ostane u Bogu? Ja najprije hvala vama koji radite na televiziji i da nastavite širiti sve ono što je pozitivno, puno toga crnog se širi. A svim gledateljima bih preporučio da se ne boje vjerovati Bogu, da se ne boje vjerovati Gospinim riječima i porukama jer dolaze iz njezinog majčinskog srca, a ona ništa ne želi od nas ukrasti i oduzeti nam radost, nego upravo želi nam donijeti život svoga sina. Jer ga ona nosila, tako želi i nas nositi do njega. I želim svima Božji blagoslov i neka vas čuva i prate za govor Djevice Marije, Kraljice mira. Kralj Ljubo, puno hvala da ste kazali nešto o kući mira za naše gledalce emisije Putevi i želim vama u vašem životnom putu sve dobro i Bog do Božjeg blagoslova. Hvala i vam. Hvala da ste bili s nama, naši gledalci u emisiji Putevi. Iz blizine brda ukazivanja, to je u Jakovićima kod Međugorja. Sve vas lijepo pozdravljam. Hvala Isus i Marija.